Euzu billahi min šeitan rođim, bismillahirrahmanirrahim. Zahvala pripada Allahu wa salavat našim poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadisu kaže: svi sinovi Adamovi griješi, a najbolji od njih su oni koji se kaju. Pa pozivam sebe i vas, braćo i sestre, da se pokajemo za svoje grijehe. Svi mi griješimo. Allah je ar-Rahmanirrahim, milostiv i svemilosni, posebno milostiv vjernicima. U hadisu kojeg je zabilježio Imam al-Buhari, kaže se da će na sudnjemu danu Allah uzvišeni početi da izlaže robu njegova djela, pa će mu izlagati njegova loša djela, a vjernik rob će ih priznavati i kazati: da, počinio sam, da, počinio sam, da, počinio sam. Pa kaže kada dođe do te mjere da izloži sva djela, وَزَنَّ أَنَّهُ هَلَكْ, i kada vjernik pomisli da je propao, zbog toga što mu je Allah izložio sva njegova loša djela i zbog toga što ga je pitao: je li ovo tvoje djelo, a rob potvrđivao i govorio: da, jeste, uradio sam, onda će Allah kazati vjerniku: nasamo, i to niko neće čuti osim gospodar koji govori vjerniku i vjernik koji sluša, pa će mu kazati: ja sam sakrio ova tvoja djela na dunjaluku, a danas ću ti ih oprostiti. Ja sam ih sakrio na dunjaluku i niko ne zna za njih osim mene, a danas ću ti ih oprostiti. A onda će izvaditi knjigu dobrih dijela vjernikovih, pa će mu pokazati i uvesti ga milošću svojom u džennet. I zato, braću i sestre, pokajmo se za svoja loša dijela i čuvajmo se da grijeh činimo javno. A kada grijeh počiniš, požuri da se pokaješ i da uradiš dobro dijelo, jer dobro dijelo, kao i pokajanje i stikvar, brišu loše, brišu grijehe. A u nastavku hadisa kaže se: Allah će nevjernike izvesti pred sve mahlukate, pred ljude, džine i životinje, i svi će se osvjedočiti i onda će biti povikano: haulai lazine kezebu ala Allahi, to su oni koji su lagali protiv Allaha, koji u njega nisu vjerovali, i ovo su njihova djela. Pa će svi posvjedočiti, a onda će nevjernici biti strovaljeni u džehennemsku vatru. Gospodaru, zaštiti nas džehennema i pomozi nam, gospodaru, da se kajemo za svoje grijehe, da činimo dobra i da grijehe i razvrat ne radimo javno, a daj nam snage da se klonimo toga i u tajnosti. Sačuvaj nas, pomozi nam i učini nas od tvojih odanih robova kojima ćeš milost svoju pokazati. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.